čudne činjenice o snovima. Koliko zapravo sanjamo? U prosjeku imamo od 4 do 6 snova noću, a ipak zaboravimo 90% toga što smo sanjali unutar prvih 10 minuta nakon buđenja. Svaki čovjek provede oko 6 godina svog života sanjajući. Moždana aktivnost. Mislite da mozak odmara i da je smiren dok spavamo? U stvarnosti naši su mozgovi aktivniji tijekom nekih faza sna nego kad smo budni. Ova faza poznata je kao brzi pokret očiju i povezana je sa intenzivnim sanjanjem. U ovoj fazi tijelo osobe koje spava je potpuno paralizirano da bi se zaštitilo od ozljeda. Učenje. Istraživanje je dokazalo da vam sanjanje pomaže učenju i rješavanju problema. Snovi su načini na koji mozak obrađuje i razumije nove informacije. Često će ljudi doživjeti iste snove koji se odnose na stvari koje trebamo razumjeti o sebi i svijetu oko nas. Slijepi snovi. Slijepe osobe koje su rođene s vidom, ali su kasnije oslijeple, mogu vidjeti slike u svojim snovima. Ali ljudi koji su rođeni slijepi ne vide baš ništa. Oni isto sanjaju, njihovi su snovi jednako intenzivni, ali uključuju druga osjetila. Afera. Najčešći san koji ljudi imaju, a siguran sam da ga je i većina vas doživjela, je onaj u kojem vaš partner ima aferu. Ti su snovi više poput noćnih mora, a ponekad su ljudi još uvijek ljuti nakon što se probude. Stoga sljedeći put kad se ovo dogodi, pokušajte to ne shvatiti tako osobno. Polucije. Poznate kao mokri snovi, fenomen gdje su ljudi doživljavali orgazme tijekom sanjanja. To se najčešće događa tijekom adolescencije, ali se može dogoditi bilo kada kasnije u životu. Istraživanje je pokazalo da je 4% seksualnih snova kod muškaraca i žena rezultiralo orgazmom. U prosjeku muškarci mogu imati čak 5 erekcija po noći, a svaka može trajati čak i 20 do 30 minuta. Lucidno sanjanje. Mnogi ljudi sada prakticiraju ono što se zove lucidno ili svjesno sanjanje, koristeći razne tehnike. Ti su ljudi navodno naučili kontrolirati svoje snove i raditi nevjerovatne stvari, poput letenja, prolaska kroz zidove ili putovanja u prošlost. Izumi. Začudo, ali snovi su odgovorni za mnoge od najvećih svjetskih izuma, na primjer poput Jamesa Watsona, koji je sanjao spiralni oblik dvostruke spirale DNK, ili Eliasa Howea sa šivaćim strojem i Dimitrija Mendeljeva sa periodnim sustavom. Predosjećajni snovi. Postoji mnogo fascinantnih slučajeva u kojima su ljudi stvarno sanjali stvari koje su im se kasnije dogodile. Moglo bi se reći da su ti ljudi dobili pogled u budućnost. Paraliza sna. Zamislite da se probudite i shvatite da ste paralizirani. Ne možete vrištati i osjećate prisutnost zla u svojoj sobi. Studije pokazuju da manje od 8% ljudi doživi paralizu sna, ali oni koji ih dožive često imaju halucinacije uz njih. Najčešće halucinacije su uljez u spavaćoj sobi, otmica vanzemaljaca i osjećaj letenja, pada i plutanja. Ako vam se svidio ovaj video, stavite like i subscribe, te pogledajte naš prošli video o piramidama na Antartici.